Ovo sam ja. Imam 18 godina, idem u školu za grafiku, dizajn i medijsku produkciju u Zagrebu. Vidimo se oko 6. Još kao klinjo, počeo sam se zanimati za fotografiju. U protekle 4 godine upoznao sam jako puno ljudi koji su mi pomogli, davali savjete, ali bili i motivacija te inspiracija ka ostvarenju mojih snova. Ono što najviše volim fotografirati su dakako munje i oluje, te općenito sve što je vezano za prirodu. Nema ništa ljepše nego otići s ekipom na put dug 200 km samo kako bi zabilježili nezaboravne trenutke koje ćemo kasnije pokazati svijetu, ali pamtiti do kraja života. Neka od mojih najznačajnijih postignuća su dakako 2 godine za redom kada su moje fotografije bile izabrane u top 15 u Svjetskoj meteorološkoj organizaciji, te jedna svježa nagrada, prvo mjesto za najbolju fotografiju adventa u 2018. i 2019. godini. Sada, kada završavam 4. razred srednje škole, prikazat ću vam kako sam ja to provodio svoje dane tokom ovog školovanja. Ovo je moja priča.